Mademoiselle bi trebala sići i poželjeti dobrodošlicu gostima uz zagrljaj i poljubac. Šališ se, Jean-Claude? Stvarno očekuješ da ću dopustiti da mi dodirnu obraz? Pa, to bi učinio gospodin Medonja. Tako ćeš dokazati svom dobrom prijatelju Adrianu kako si zaista dobra. Ovaj Tulum je baš čudan. Pa dosta dugo poznajem Chloe i ponekad zna biti baš cool. Adriančiću! Što kažeš na to što sam organizirala Tulum? Baš lijepo od mene, zar ne? Sjajno je, Chloe. Zdravo! Hej, Chloe! Hvala na pozivu, Chloe! Trebala sam vas snimiti! Nemo mi otežavati. Uspjela sam, Adrian je sretan, jesmo li završili? Ako smijem dodati, kako bi uvjerila Adriana u svoju ljubaznost, trebali bi obići goste i uvjerite se da se dobro zabavljaju. Zašto bih to učinila, Jean-Marc? Zato što bi to učinio gospodin Medonja. U redu, dobro, shvaćam. Dobro se zabavljaš? Ožednjala sam od klesanja. Znaš li gdje se nalazi led? Kako bih znala? Nisam tvoja sluškinja, nađi ga sama. Ako ti je toliko vruće, zašto ne skineš taj pulover od umjetne kože? Baci ga u smeće gdje i pripada. Znao sam da neću morati dugo čekati. Samo se šalim, obožavam taj pulover. Donijet ću ti led. Što to radite, gospođice Bourgeois? Gdje je ta urođena okrutnost na koju računam? Ovaj Tulum je jedna velika šarada. Ona to čini samo da bi ugodila Adrianu. Baš smiješno. To me podsjeća na djevojku koja nije htjela na Tulum dok nije čuo da će Adrian doći. Molim te, ne uspoređuj me s Chloe. Chloe, što kažeš na jedan ples sa sjajnim momkom? Vrlo rado, gdje je taj momak? Oh. Evo ga, predamnom. Priđi, pitaj ga, curo. Što? Adriana? Ne, ti si luda, Hej, Marinette, jesi li za ples? Što? Ne mogu vjerovati! Hvala! I ti stvarno super plešeš. Vidiš, Chloe se večeras divno ponaša.